Postojanost je tvoja vječna. Iz dnevnika Svete Faustine. Jednom prilikom u novicijatu, kad je majka magistra odredila da radim u dječjoj kuhinji, jako sam se zabrinula, jer nisam mogla izaći na kraj s velikim loncima. Najteže mi je bilo cijediti krumpire. Ponekad bi mi polovica poispadala. Kada sam to rekla majci magistri, odgovorila mi je da ću se pomalo naviknuti i steći iskustvo. Ipak, problem nije nestao, jer sam iz dana u dan bila slabija. Zbog slabosti sam se uvijek udaljavala kada je trebalo cijediti krumpire. I sestre su primijetile da izbjegavam taj posao, iako su se čudile. Nisu znale da si nisam mogla pomoći, mada sam se trudila iz sve snage i ne gledajući na sebe. Za vrijeme podnevnog ispita savjesti potužila sam se Bogu na svoju slabost. Tada sam u duši čula ove riječi: od danas će ti to ići s velikom lakoćom, osnažit ću te. Uvečer, kad je došlo vrijeme cijeđenja krumpira, pohitala sam prva, puna pouzdanja u Božje riječi. Potpuno sigurna, uzela sam lonac i dobro ocijedila krumpire. A kada sam skinula poklopac da ispustim paru, u loncu sam umjesto krumpira vidjela čitave bokore crvenih ruža, tako divnih da ih je teško opisati. Nikada takve još nisam vidjela. Bila sam jako iznenađena i nisam razumjela njihovo značenje. U tom sam trenutku čula glas u svojoj duši: tvoj težak rad pretvaram u strukove najljepših cvjetova, a njihov miris uzdiže se do mojeg prijestolja. Od tog trenutka nastojala sam, ne samo u tjednu u kojem sam bila određena cijediti krumpire, već i u drugom tjednu zamijeniti sestre u tom poslu. Ali ne samo u tome, već i u svakom drugom poslu nastojala sam prva priteći u pomoć, jer sam znala koliko se to Bogu sviđa. O neiscrpno blago čiste nakane, koji činiš sva naša djela savršenima i tako milima Bogu. O Isuse, ti znaš kako sam slaba, stoga budi uvijek sa mnom. Upravljaj mojim djelima, čitavim mojim bićem. Ti, moj najbolji učitelju. Doista, Isuse, obuzima me strah gledajući svoju bijedu, ali odmah nalazim mir gledajući tvoje neizmjerno milosrđe, koje je kroz svu vječnost veće od moje bijede. I to me raspoloženje zaodijeva u tvoju snagu i radost, koja izvire i spoznaje o sebi, o istino nepromjenjiva. Postojanost je tvoja vječna. Kada mi se ubrzo nakon prvih zavjeta pogoršalo zdravlje i usprkos ljubaznosti i brižnosti poglavarica i liječničkih nastojanja, nisam bila ni bolje ni lošije. Do mene su počeli dopirati glasovi da se pretvaram. I tu je započela moja patnja i udvostručila se. Trajalo je to prilično dugo vremena. Jednoga dana potužila sam se Isusu da sam sestrama na teret. Isus mi je odgovorio: ne živiš za sebe, nego za duše. Od tvojeg će trpljenja koristi imati druge duše. Tvoja dugotrajna patnja daće im svjetlo i snagu prihvatiti moju volju. Naša zajednička molitva. Gospodine Bože, tebi dolikuje svaki naš hvalospjev.
Tebi dajemo zavjet vjernosti i molimo te, usliši naše molitve. O Bože, spasenje naše, Ti si nada naša i kad su nam kosti suhe i srca tvrda, jer Tvoja sveta riječ sve oživljuje. Naši su grijesi teški i samo Ti ih pomiruješ. Daj da se nasitimo Tvojim dobrima i više ne griješimo. Zato pjevajmo i klanjamo se Tvome svetom imenu. Blagoslovljen Bog, koji mi molitvu ne odbi i naklonost ne odvrati od mene. I zato nek me nedužnost i čestitost štite, jer u Tebe se uzdam, Gospodine. Bezgrešna moja majko, pomozi nam živjeti i dostojno naših krsnih posvećenja, da neopozivo pripadamo svome Otkupitelju. Daj da poput Tebe slušamo poticaje Duha Svetoga. Neka se u nama i po nama uvijek i u svemu vrši volja Božja. Amen. Sveta Faustino, moli za nas.